današnji dogovor je bio vezan za održavanje sutrašnje hitne sjednice predstavničkog doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, na kojoj ćemo imati dvije tačke dnevnog reda. Imenovanje članova komisija predstavničkog doma, čime ćemo konačno završiti proces konstruiranja predstavničkog doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i svakako potvrđivanje predsjedavajućeg vijeća ministara. To je tačka koja mene posebno raduje i evo da kažem na zaista na moju radost, to će se sutra, očekujem, desiti, tako da ćemo završiti i taj dio dugo očekivanog procesa imenovanja ili potvrđivanja mandatara za predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Poslije toga očekujemo da će procesi ići u skladu sa predviđenim procedurama, dostave imena za ministre, zamjenike ministara, procedure provjere koje će provesti CIK i SIPA, tako da do kraja ove godine očekujemo da ćemo biti u prilici da imenujemo kompletno vijeće ministara Bosne i Hercegovine. Prva naredna redovna sjednica predstavničkog doma će biti 18. decembra, a bit ćemo spremni da kada dobijemo konačnu potvrdu za ministre i zamjenike da imenujemo vijeće ministara Bosne i Hercegovine i planiramo u januaru držati svakako dvije redovne sjednice predstavničkog doma kako bi uhvatili ritam usvajanja i zakona, posebno finansijskih sporazuma koji su već dugo na čekanju u predstavničkom domu. Nisam naravno sklon da govorim o tim reprezentacijama, kako ih neko naziva, hrvatskoj, srpskoj i bošnjačkoj. To jednostavno na kraju krajeva nije ni u skladu sa našim zakonskim normama, ali sam siguran da će gospodin Tegeltija, ako sutra bude potvrđen, a očekujem da bude naravno potvrđeno njegovo imenovanje, vrlo brzo, naravno nekoliko dana, dobiti imena i ministara i zamjenika ministara sa pratećom potrebnom dokumentacijom kako bi se ušlo u proceduru provjera i kako bi se što prije imenovalo vijeće ministara Bosne i Hercegovine.